A u Uštici je naša Nikolina Zavišić. Nikolina, koje su još poruke upućene sa obilježavanja stradanja Roma u logoru Jasenovac? Kao što si rekao, ovo je veliki i značajan dan. Vidi se koliko veliki i koliko značajan po tome da su ovdje u maleno mjesto, maleno selo Uštica pokraj Jasenovca došli Romi iz cijele Hrvatske. Došli su Romi iz istočne Slavonije. Primjerice, pričala sam sa pripadnicima romske zajednice iz Beliša. Tamo živi velika romska zajednica. Došli su Romi iz područja Zagreba, Romi iz područja Rijeke, Hrvatskog primorja. Veliki i značajan dan je zbog toga što je romska žrtva drugog svjetskog rata dobila konačno, kako kažu pripadnici romske zajednice, dobila je dostojanstvo, dobila je pijetet koji joj pripada. Do sada je to dostojanstvo i poštovanje i pijetet prema romskoj žrtvi iz drugog svjetskog rata u Hrvatskoj bio više načelan. Koliko načelan, dovoljno govori činjenica da je na ovom mjestu prije recimo negdje 10 godina bila samo ledina. Prvo obilježavanje, prva komemoracija romske žrtve drugog svjetskog rata u Hrvatskoj počela je tek 2012. godine. Tada su počela ovdje okupljanja na groblju, a već danas 2020. godine otvoren je memorijalni centar. Upravo zbog toga je za Rome to veliki dan. Danas sam pričala s njima i oni kažu ono o čemu se zapravo, ono što se prenosilo usmenom predajom, iz generacije u generaciju, sa oca na sina, što se dogodilo na ovom mjestu gdje se nalazi 21 masovna grobnica, sa izgradnjom ovog memorijalnog centra konačno je zapisano kada su u pitanju Romi, za sva vremena taj dio povijesti više neće biti izbrisan. Romi se nadaju da će to promijeniti i odnos hrvatskih institucija prema romskoj zajednici u Hrvatskoj, upravo zbog toga što su hrvatske institucije, prije svega Vlada Republike Hrvatske, financirala izgradnju ovog romskog centra, dala novac i omogućila da se on izgradi u svega godinu dana. Romska žrtva u Drugom svjetskom ratu je nedovoljno istaknuta, o njoj se nedovoljno priča, o njoj se u Hrvatskoj, kako kažu Romi, nedovoljno uči. A kolika je ona, dovoljno je reći da prije početka drugog svjetskog rata u Hrvatskoj živi prema popisima stanovništva negdje oko 15.000 Roma. Po završetku drugog svjetskog rata, prvi popis poslijeratnih stanovništva govori da je u Hrvatskoj ostalo svega 405 Roma. Danas u Hrvatskoj živi negdje oko 17.000 Roma. Danas smo također čuli da u nekim dijelovima Hrvatske žive getoizirano i dalje u naseljima koji su na rubu ljudskog dostojanstva. Pretpostavlja se da je zapravo stvarni broj Roma u Hrvatskoj puno veći, negdje između 30 i 40 tisuća. I upravo ta razlika pokazuje da Romi dan danas imaju problema s dobivanjem dokumenata, dobivanjem papira, domovnica i ostvarivanjem svih prava koje su povezane sa hrvatskim državljanstvom. Stvari idu na bolje, kako smo danas čuli, sve više mladih Roma se obrazuje, dobivaju stipendije. Pričala sam sa predstavnicom Roma grada Zagreba. Ona mi je rekla da danas Romi prije svega završavaju za deficitarna zanimanja, primjerice za obrtnike, za medicinske sestre, medicinske tehničare, fizioterapeuta. To znači sva ona zanimanja koja su deficitarna u Hrvatskoj i upravo zbog toga, po završetku školovanja, nalaze i posao. Hvala ti puno za informacije, podsjećanja, pojašnjenja. Naša Nikolina Zavišić javila se iz Uštice kraj Jasenovca.